Pozdrav ljudi, nadam se da ste dobro. Jeste li vidjeli naslov? Index kaže, nova teorija zavjere širi se Europom, vezana je uz euro. To je zamka. Ako niste vidjeli na Indexu, možda ste vidjeli na N1 naslov koji kaže Europom se širi nova teorija zavjere, ima veze s eurom. To je zamka. Ako niste vidjeli na ova dva portala, možda ste vidjeli na Telegramu vijest kako nova velika teorija zavjere širi se Europom, ima veze s digitalnim eurom i uključuje strah od čipiranja. Ovdje tek moram dodati kako je Telegram uzeo i veliku, odnosno riječ velika je dodao na ovaj naslov. Ovdje imamo dakle veliku teoriju zavjere za razliku od N1 i Indexa gdje je to bila samo teorija zavjere, a poslovni dnevnik se očigledno složio sa Telegramom jer i poslovni dnevnik kaže Europom se širi nova velika teorija zavjere, ima veze s eurom. A ako do sad niste shvatili što se širi Europom, Jutarnji će vam reći kako se Europom širi nova teorija zavjere vezane uz euro, to je istinski strah o tome kamo svijet ide, zamka. Ovdje možete vidjeti kako je Jutarnji list skratio ovaj citat na kraju, tamo je bilo to je zamka, ovdje je zamka. Dakle, dodali su svoj neki opus svemu tome. I sad znate, prije nego nastavimo, kad vidite sve ove gotovo identične naslove, ja ću vam tek pustiti jedan video koji me jako podsjeća na ovu situaciju. Unfortunately, some members of the media use their platforms to push their own personal bias. To push their own personal bias and agenda to control exactly what people think. This is extremely dangerous to our democracy. Ne znam za vas, mene jako podsjećaju ovi gotovo direktno copy-pastani naslovi koji otprilike su, čak nisu se potrudili ni nešto na svoj način napisati, nego su tek eventualno jednu riječ zamijenili za drugu, dodali su riječ velika teorija, tu je mala, ovdje su izbacili to je, pa su ostavili. Dakle, minimalni taj neki novinarski posao, ali dobro, mislim, nije da nešto očekujemo od onih aktivista bilo koje agende koja je tu. A sad, što se tiče tog aktivizma njihovog, ako vas zanima zašto su konkretno ove sve teme svedene na gotovo istu temu na svim ovim portalima, zato što i dolaze iz jednog centra koji se zove Politico. Siguran sam da ste čuli za Politico, ali ako niste čuli za Politico i sad kad bi trebali u što nekom kraćem periodu nekom objasniti, odnosno vremenu objasniti što je to Politico, mislim da ovi neki njihovi naslovi najbolje otkrivaju tko su i što su. Prvi naslov kaže kako top review, dakle top neki revizija, neki pregled cijele situacije, govori kako su lockdownovi i maske odradile fantastičan posao za vrijeme prehlade. S druge strane, da se zadovolje i oni QAnon igrači, imate europski QAnon pratitelji su prihvatili onu priču kako su najpošteniji i najlegitimniji izbori ikad na kojima je Joe Biden pobjedio, možda bili pokradeni upravo od Joe Bidena. A ako mislite da je Politico zaboravio stat na branik klime i ako se varate, da pače, napravili su pod stranicu koja se zove Climate Changed, gdje stavljaju neke njihove članke koji, evo konkretno ovdje kaže, kako ukratko klimatske promjene u biti podgrijavaju neki ustanak i podizanje španjolske krajnje radikalne desnice. Dakle, ovdje su čak povezali klimu sa rastom krajnje radikalne desnice. Nije li to fantastično? Obzirom na spomenute maske i obzirom na spomenute lockdownove, Politico ne bi bio Politico da nije u cijelu priču stavio i igle, za koje su rekli kako su javno dobro, a ne tek neki korporativni proizvod. Pa evo, moje neko amatersko, naravno, jer ja sam čisti amater u svemu ome, ovdje je ovo tek za svaki slučaj. Jedno pitanje tek za Politico, ako je to istina da je to javno dobro, kako onda Market Watch komentira, i to je prije nekih mjesec dana ugrubo, komentira kako je Pfizerova dionica oštro pala iz razloga što više ne prodaju baš na načine na koje znamo da su prodavali svoje proizvode zbog manjka cijele te prehlada situacije. Možda iz tog razloga sad pumpaju iznova tu prehlada situaciju i vidimo kako CEO, poznati kultni Albert Bourla, je rekao kako će Pfizer izbaciti novih 19 proizvoda u sljedećih 18 mjeseci, tako da je dosta čudno kako kaže da je javno dobro nešto što je na nekom tržištu ovih kapitala, odnosno dionica, i što ide gore dolje i što evo sad otprilike povećat će ovo, stavit će nove proizvode, dakle stavit će novo javno dobro očigledno. A da se vratimo sad na ovu prvu, u biti evo vratit ću na ovaj članak, konkretno, u vezi te velike nove teorije zavjere,
Mark Friedrich, koji je pisac bestsellera o financijama, i Jörg Meuthen, valjda sam dobro pročitao, koji je član EU parlamenta, obojica su se složili kako digitalni euro, koji, ako bi Europa dostigla svoje ciljeve, bi trebao već 2026. biti dio Europske unije, dakle digitalna valuta centralne banke, sve ono što mnogi od nas svih koji išta na bilo koji način pričaju o nekim ovim stvarima, pričaju otvoreno već neko vrijeme, ali ono što iz ovog članka možete makar vidjeti je kako 1/3 uopće zna za taj plan do 2026. koji ukratko dovodi do ropstva ukoliko bi oni došli do toga, jer razlog je prost. Keša više nema, sve više manje ide na gotovinu, iako naravno da će biti sigurno neka tranzicija u tom trenutku kad dođe digitalni, bit će još, ma možeš koristiti keš, do neke nove moguće latentne opasnosti potencijalnog novog virusa, jer znate, u ovom članku se čak rugaju sa teorijama konkretno gospodina Friedricha i Meuthena, koji su spominjali na način kako će prikazati keš kao prljav, rizičan, da je lakše tek provući karticu, sve skupa će navlačiti da će ljudi to htjeti. A zašto nije toliko smiješno po pitanju tog prljavog, visokorizičnog novca? Pa malo da se sjetim onih ludih, divljih vremena. N1 kaže, Svjetska zdravstvena organizacija kaže, izbjegavajte plaćanje novčanicama, a ukratko ako se pitate zašto, tu je RTL, odnosno danas HR, koji kaže, vrebali koronavirus iz novčanica, obavili smo laboratorijsku analizu, šokantni rezultati, ja ću vam odmah spojlat i reći da su rezultati takvi da imate na svim mogućim papirima i kovanice rizične bakterije i rizične viruse koji tamo mogu danima čekat sve dok ne uđu u vaš organizam i dok vi ne zarazite baku i dok baka ne ode na drugi svijet jer ste vi bili antivakser. Ne znam jesam sve rekao što sam mislio reći u vezi ovoga, ali bit je priče, toliko su izbacili redom tih 5, 6, 7 članaka identičnih, tek iz razloga što je netko koji ima, kako ovdje piše, oko 350.000 nekih pratitelja na društvenim mrežama, konkretno Mark Friedrich, pisac bestsellera o financijama, netko je rekao čiji bi glas mogao otići daleko. Jer znate, evo, ja ću potpuno iskreno reći, kad ja pričam o tome, neko tek može odmahniti rukom i reći, ma šta on zna, koliko je uopće pročito, nije pročito, zna, ne zna, ali kad kaže neko koji ima malo širi utjecaj, a očito se već dokazao u tim financijskim konkretno vodama i ko upozorava da u biti ništa dobro ne dolazi od strane digitalne te valute, jer tek ako se osvrnemo i vidimo u kojem svijetu živimo, tek ako vidimo da svi mediji prate primjerice taj politiko koji, vidjeli ste kroz njihove naslove gdje su i što su, možete tek zaključiti da živimo u potpuno poremećenom svijetu u kojem je sve više manje naopako, a čim vidite ovoliko naslova koji upozoravaju na neku strašnu teoriju zavjere, nekako čak i da u startu tek kažete, aha, znači to je istina, vrlo, vrlo, vrlo vjerojatno ćete biti u pravu, ako ne sad, onda sigurno za nekoliko mjeseci. Hvala vam što ste pratili ovu epizodu, svakako se čitamo i gledamo i u budućnosti. Lijep vam pozdrav i za sami kraj dobit ćete kratkih nekih 10-15 sekundi, ne znam ni sam, kako tretirati novčanice da budete sigurni dok ih još imamo. Svako vam dobro, ljudi. Šta s novčanicama? Ja kao mikrobiolog rekla bi najjednostavnije ovu novčanicu staviti u sušilicu rublja i na visokoj temperaturi poginut će masa ovih mikroorganizama.